Prva ovogodišnja galerija na Otvorenom na Varaždinski korzo donijela fotografije Miroslava Klema. Varaždinke i Varaždinci su već navikli kako svake zadnje subote u mjesecu u večernjim satima u samoj gradskoj jezgri mogu uživati u zanimljivim izložbama, pretežito fotografija, projeciranim na zid, a koje vizualno predstavljaju pojedinog poznatog Varaždinca, Varaždinku i njihovu životnu priču. U sklopu 13. galerije na Otvorenom tako su na red došle i fotografije iz knjige poznatog muzejskog savjetnika u mirovini Miroslava Klema Izgubljeni grad, izdana je 2013. godine, a koja prikazuje vizuru Varaždina tijekom 18. i 19. stoljeća. Ovo što vidite na ekranu, to su slike Varaždina iz knjige koja se zvala Izgubljeni grad. Ona je prije svega rađena Varaždincima zato da ponovo vide svoj grad, uoče mijene koje se na fotografijama vide u odnosu na današnje vrijeme i da ponovo pojačaju svoju ljubav prema gradu. To je bila osnovna namjera. Ta knjiga nema nikakvu veliku znanstvenu vrijednost. Ona je ono što bi se u glazbenom atributima reklo pjesma laganih nota, koja nema velike mudrosti, ali ima osjećaja. I ta knjiga je bila namijenjena, kao i sve ove druge što se napisao Varaždincima, da ponovo zavole svoj grad. Hoće li biti fotografije iz ostalih knjiga? Znamo da ste se potrudili. Biti iz ovog, tu je dovoljan broj slika koji su vizualno značajne. Organizator galerije na Otvorenom Robertino Bartolec, ujedno i čelni čovjek izdavačke kuće Modernist, uvidio je interes javnosti za ovakvim tipom izlaganja, koji u većini slučajeva budi izvjesnu nostalgiju s obzirom na dosadašnji odabir tema. Večerašnji program ima dvojaku ulogu, dakle da se podsjetimo na to prelijepo povijesno tkivo arhitektonsko Varaždina iz 19. i 20. stoljeća, početka ranog 20. stoljeća, ali i da apeliramo kako na građanstvo, kako i na one koji su zaduženi na nešto što je izvan moći našeg utjecaja, a to da očuvaju intaktno povijesno tkivo arhitektonsko Varaždina i da se posebno pažnja posveti na interpolacije koje mogu ponekad biti sretne, a ponekad i nesretne vezano za samo središte Varaždina. Evo, posebno zanimljivo je, evo, ljudi šeću, gledaju i jedna fotografija ih posebno motivira, zaustave se i pomalo se čude. Ako ne znaju dovoljno povijest Varaždina, neobično im je ko je taj spomenik ispred same vijećnice. Evo, to je ta fotografija, ako ćete uhvatiti, vrlo interesantna i jako vezana zgodna anegdota, dakle padom Habsburške monarhije i uspostavom nove države, kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, niknuo je ispred vijećnice ovaj vrlo neobičan spomenik kralju Aleksandru i to je vjerojatno jedna od prvih i najozbiljnijih loših intervencija, interpolacija u samo to povijesno arhitektonsko tkivo Varaždina i naravno to je ta dvojaka uloga večerašnje retrospektive knjige Izgubljeni grad gospodina Klema. Miroslav Klem već u pripremi ima novu knjigu u kojoj će se pozabaviti ruralnom arhitekturom varaždinskih obližnjih naselja i sela, koja polako, ali nezaustavljivo gube svoju poznatu vizuru. To je jedna isto tako knjižnica, nazovimo tih laganih nota koje sam spomenuo, koja govori o seoskoj arhitekturi koja nestaje, a koja je dragocjena. 80-ak fotografija sa arhitekturom ovoga našeg kraja, počevši od sjevera do juga županije i istoka do zapada. Galerija na Otvorenom se dosad pokazala kao pun pogodak, društveno zanimljiv događaj koji možete prisustvovati s nogu, šećući gradom u kojem se uvijek nešto događa.